Dobrodošli u projekt Art School. Ova glazbena vježba zove se glazbeni hod. U ovoj aktivnosti radit ćete i učiti kroz glazbu. Koristeći nekoliko odabranih pjesama, zajedno sa svojim kolegama naučit ćete dinamiku, kako prepoznati svoje emocije, a naučit ćete identificirati i trenutno stanje te postići trenutak mira i dobrobiti. Također, naučit ćete kako glazba može utjecati na poboljšanje vašeg mentalnog i emocionalnog stanja. Nakon što završite vježbu, shvatit ćete važnost i potrebu mirnog emocionalnog stanja kako bi pojedine aktivnosti izveli na što pozitivniji i uspješniji način. Shvatit ćete da glazba pokreće emocije i može biti korisna za koncentraciju. Osim toga, razvit ćete vještine kao što su samorefleksija, samosvjesnost i samoučinkovitost, slušanje i reakcija, svjesna upotreba tjelesne inteligencije, a bit ćete i sretni zbog ponovne mogućnosti igranja. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.